Yeah. Yo, mi smo super timski broj, na početku smo bili mali kao mravi, ali nam je Bog dao ljude da se on proslavi. Ljudi moji, nemojmo biti svako na svojoj strani, jer to uvijek jedno drugome raspoloženje kvari, nego budemo kao jedan tim, jer Bog želi da smo uvijek s njim, jer ovo je tim probuđenje u kojem vlada posvećenje. Jer ovo je tim probuđenje u kojem vlada posvećenje. Martina broj 1, Martina broj 2, uvijek ste nasmijanji i kroz vas slava Božja sija. Nataša, nemoj biti nervozna, jer mi smo tu da te podržamo i u molitvi se svi s tobom složimo, jer Bog jeste rješenje za sve naše probleme. Jer ovo je tim probuđenje u kojem vlada posvećenje. Jer ovo je tim probuđenje u kojem vlada posvećenje. Nema svađe, danas sve zajedno zlo ne snađe, nego se svi zajedno za ruke primimo i svi zajedno Boga uzdignemo, jer ovo je tim probuđenje u kojem vlada posvećenje. Da, dobro ste čuli, ovo je tim probuđenje u kojem vlada posvećenje.